Zdravo lijepi moji lijepe moje, veliki pozdrav za sve vas. Mnogi sa nestrpljenjem očekuju novu sezonu. Mnogi događaji nas očekuju prema nekim navodima. Najveću tajnu koju Seher krije od Jamana. Najveća dešavanja nove sezone je veza između Jamana i Seher. Velika tajna koju Seher krije od Jamana. Prije otkrivanja Seherine tajne osvrnut ćemo se malo i na druge uloge iz serije Manec od Fatalna ljubav. U novoj sezoni dogodit će se sjajne stvari između Ibrahima, Ibe i Kari. Kara će prevladati svoje strahove iz prošlosti. Počet će osjećati nešto više od zaljubljenosti prema Ibrahimu. Između Firata i Neslihan se rodila ljubav. Neslihan je shvatila da Bora nije za nju. U novoj sezoni Neslihan je shvatila u stvari kakav je Bora. Zaista, saznanjem da je Bora se kladio sa svojom prijateljicom da je dobije. Međutim, Bora nikada neće ostaviti na miru Neslihan. Bora je dijete bogate porodici. Vjerovatno će izaći iz zatvora i ponovo pratiti i praviti velike opasnosti za Neslihan. Svi se pitaju šta će biti sa Alijem u novoj sezoni. Svi su mislili da će Ali i Kiraz biti sretni. Ali se dogodio šok. Brat ju je oduzeo život. U novoj sezoni Alija ćemo vidjeti da je depresivan. Odvojio se daleko od svih. Vremenom će Ali izaći iz depresije i vratit će se na posao. Ali se zaljubljuje i ta djevojka će pomoći Aliju da se izvuče iz depresije. Od 205. epizodi postavljena su mnoga pitanja o tome kako će Jaman, koji je ostao polumrtav, biti u novoj sezoni. Jamana ćemo u novoj sezoni vidjeti veoma dobro stanju. Jaman će tražiti Jusufa i Seher. Da li će Jaman moći ponovo osvojiti Seher? U novim epizodama Jaman i Seher će živjeti u odvojenim kućama. Nakon dugog traženja Sehera i Jusufa, Jaman će pronaći njihov trag. U novoj sezoni Seher čuva veliku tajnu od Jamana. Seher je trudna i želi da svoje buduće dijete odgaja samo ona sama. Također nam se priključuje seriji novi mladi lik, koji će biti Seherin prijatelj. Ovaj lik je jako zaljubljen u Seher i pomoće joj u svemu. Nakon Jamanovog traganja za Jusufom i Seher, Jaman ih pronalazi. Jaman saznaje da je Seher trudna. Međutim, kako bi Seher Jamana distancirala od sebe? Distancirat će riječima koje će mu reći da je trudna sa novim likom i da ga voli. Jaman će na početku vjerovati u ovu situaciju. Jaman će početi istraživati da li je istina što mu je Seher rekla. Naravno, malo kasnije Jaman saznaje istinu. Dragi moji, obavezno ostanite uz moj kanal Ekstra Scena. Veliki pozdrav!